Dobrodošli u video vodiče školske knjige. U ovom videu pokazat ćemo vam kako se koristiti podrškom za rad s učenicima s teškoćama u aplikaciji Asistent. U glavnom izborniku kliknite na Učenici s teškoćama. Upišite četveroznamenkasti PIN kod koji ste postavili za alat Moj razred ili stvorite novi PIN kod. Radi sigurnosti podataka vaših učenika, za svaki pristup tom alatu upisivat ćete PIN koji sada stvorite. Taj ćete PIN upotrebljavati i za pristup alatu Moj razred. Odaberite svoj četveroznamenkasti PIN, pa isti broj ponovite u sljedećem koraku. Nakon što ste stvorili svoj PIN, dodajte podatke o učenicima s teškoćama kojima predajete. Upišite ime i prezime, razred i početnu procjenu, pa odaberite oblik potpore koji upotrebljavate u radu s učenicima s teškoćama. U listi potpora vidjet ćete popis strategija potpore za svaki njezin oblik. Više informacija o svakoj strategiji možete dobiti klikom na ikonu J. Možete dodati i vlastite sadržaje na popis strategija potpore klikom na poveznicu Dodaj potporu na kraju popisa. Jednako tako, oblik potpore i podatke o učeniku možete naknadno urediti klikom na Uredi potpore ili klikom na tri točkice u gornjem desnom kutu. Kad uredite podatke učenika s teškoćama, kliknite na Spremi. Sada možete pregledati i urediti plan potpora za svaki nastavni sat te preuzeti datoteke s individualiziranim nastavnim planom za svakog učenika s teškoćama. Klikom na ime učenika otvorit će se popis predmeta koje predajete, a odabirom predmeta otvorit će se nastavne teme s pripadajućim cjelinama. Tu možete odabrati ostvarenost ishoda s obzirom na predviđeni nastavni plan te dodati aktivnosti, pomagala i potpore koje ste upotrebljavali u izvođenju nastave učenika s teškoćama. Možete dodati i vlastite aktivnosti, pomagala i potpore ako one nisu na generiranom popisu, tako da na dnu popisa odaberete opciju Dodaj. Kad upišete svoj nastavni plan, možete ga preuzeti na računalo ili mobitel kao Wordov dokument. Kliknite na Preuzmi plan u gornjem desnom kutu. Odaberite nastavne cjeline i preuzmite na svoje računalo ili mobitel dokument s tabličnim prikazom odabranih potpora, opisima potpora i ostvarenim ishodima. I to je sve. Uspješno ste postavili alat za podršku u nastavi s učenicima s teškoćama. U sljedećem videu pokazat ćemo vam kako se koristiti alatom Moji obrasci u aplikaciji Asistent.